Mreža žena vjernica ispred Odbora za međureligijsku suradnju organizirala je predavanje i radionicu za žene na temu rodno zasnovano nasilje u srednjoj strukovnoj školi u Livnu. Naime, ovo je prvi projekt koji smo započeli još prije 3 mjeseca jednom našom edukacijom gospođe Šejle i mene u Sarajevu, dakle ispred međureligijskog vijeća. A pitanje je dakle ujedinjene u vjeri u zaustavljanju nasilja nad djecom i rodno zasnovanog nasilja, dakle muškarca nad ženom, žene nad muškarcima, jer imamo i takvih situacija. Koliko je bitno u ovom vremenu potencirati ovakve teme, osvještavati ljude, informirati? Ja bih rekla da je jako bitno zato što mi imamo jedno društvo koje se razlikuje od društva prije, pa čak 10, 20, 30 godina unazad, a da ne govorimo još i prije. Naime, društvo u kojem mi danas živimo, čak u nekim zlostavljanjima, je puno perfidnije nego što su bili, recimo, naši stari. Naši stari, kad bi se, ne znam, neko se napije, neko nešto, ajde, udari ovako, ali ovdje mi imamo doista vrlo, vrlo perfidna zlostavljanja od psihičkih, koja su u neku ruku, neću reći najgora, ali su jedna od težih, jer vi ubijete čovjeka u čovjeku. Kad ste ubili čovjeka u čovjeku, vi ste njega odvojili od njega samoga. I onda mu možete činiti što god vas je volio. Dakle, to je jako, jako opasna stvar. Međuligijsko vijeće Bosni i Hercegovini i World Vision fondacija u saradnji sa Europskom unijom ovaj projekat već provodi oko 2 godine. Prošle godine u 11. mjesecu Blanka i ja smo prepoznate kao aktivistkinje, kao neko ko radi međuligijske aktivnosti na području grada Livna, pa smo pozvane da budemo dio formiranja mreže žena vjernica na području BiH podijeljene po lokalnim zajednicama. Tako da bi ispred Livna, odnosno odbora za međuligijsku saradnju u Livnu, bi se oformila mreža žena vjernica ispred koje bismo bile predstavnice Blanka i ja, ona ispred katoličke, ispred islamske zajednice. Znači, u mjesecu novembru, kad smo pozvane na tu konferenciju, cilj konferencije bio je osnivanje mreže žena vjernica na području Bosne i Hercegovine, a između ostalog formiranje mreže žena vjernica po lokalnim zajednicama, tako da ćemo Blanka i ja biti predstavnice mreže žena vjernica ispred Odbora za međuligijsku suradnju u Livnu. Prvi od tih projekata mreže žena vjernica jeste ovaj, a u biti ovaj projekat je samo jedan dio tog velikog projekta kojeg provode Međuligijsko vijeće World Vision posljednjih godina. Projekat nosi naziv Rodno zasnovano nasilje, nasilje nad djecom, ujedinjeni u vjeri, zajedno protiv ovih oblika nasilja. I evo, večeras govorimo na tu temu. Jako važno je da govorimo o ovoj temi, posebno smo pozvani mi ispred crkava i vjerskih zajednica da govorimo o ovoj temi, obzirom da smo mnogo u komunikaciji sa ljudima ispred islamske zajednice, ispred naših vjerskih zajednica. Znači, radimo sa ljudima, komuniciramo sa njima, kako sa ženama, tako sa muškarcima, tako i sa djecom. I vrlo je važno da iskoristimo te momente komunikacije sa njima, da ih osvještavamo o koliko je ovo strašno i koliko je pogubno da neko ko je vjernik i ko sebe naziva vjernikom bude neko ko čini bilo koji oblik nasilja, kako u svojoj obitelji, nad svojim supružnikom, nad svojom djecom, tako i općenito nad drugim ljudima. Zloupotrebljavanje religije zbog opravdavanja nasilja uvijek je bio problem. Ali nasilje nema ni religiju i nitko pod izgovorom religije nema pravo činiti postupke suprotne ljudskom dostojanstvu i osnovnim ljudskim pravima. Naravno, upravo smo malo prije razgovarajući o vjerskom, nekakvom vjerskim uputama, zapravo došli smo, neću reći do saznanja, neću reći ni do otkrića, nego do posvješćivanja onoga nečega, a to je da svaki onaj koji počini zločin, bilo koje vrste, jezikom, emocijama, bilo čime, zapravo je prekinuo svoj odnos s Bogom. Jer ako smo mi u odnosu i suodnosu s Bogom, onda ćemo se voditi po ono što ne želiš da drugi učini tebi, niti nikad nemoj čini druga. Jer mi je Bog mjerilo, jer On je stvoritelj svega vidljivoga i nevidljivoga. Tako vjerujemo mi, tako vjeruje islamska zajednica, dakle kršćani, kad kažem mi, kažem i katolici, i pravoslavci, i ostali, dakle protestanti, vjerujemo u Boga stvoritelja.
muškarca, žene, Adama, Eve i svega ovoga. A čovjek koji čini zločin, on je prekinuo vezu s Bogom, sa samim sobom i sa čovjekom. Tako je, fra Nikola ispred Katoličke crkve i imam Ahir su nam govorili mnogo večeras o tome da nijedna religija ne poznaje nasilje, odnosno ne može niko se opravdavati religijom ukoliko čini bilo koji oblik nasilja, kako u obitelji, u svojoj najužoj zajednici, tako i šire. Međutim, nažalost, imamo mnogo situacija u kojima vjernici čine nasilje kako nad svojim supružnicima, tako i nad svojom djecom, i to ćemo jedino možemo definirati i komentirati kao selektivni pristup vjeri, jer vjera je naša individualna stvar. Svako je doživljava na svoj način i želi da bude vjernik, želi da ispunjava postulate vjere, međutim, problematično je razumijevanje vjeri i to je ono što vodi do tih devijacija u našem društvu. Psihoterapijska podrška žrtvama zlostavljanja izuzetno je važna za njihov proces ozdravljenja i oporavka. Zlostavljanje može imati dubok i dugotrajan utjecaj na mentalno, emocionalno i fizičko stanje žrtve. Ovo je prva radionica u okviru ovog projekta. Ono što sam ja odlučila da radim jeste da pokušam da educiram i da osvijestim, odnosno da pokušamo da osnažimo žene kroz ovaj projekat, da nauče u stvari razliku između ljubavi i manipulacije, jer često ljubav i manipulacija mogu da liče, da kažemo tako, odnosno može da se daje i stvara osjećaj u čovjeku da je manipulacija ljubav. I mislim da će ova radionica upravo, najviše ćemo osvrta dati na to, da radimo na toj razlici i da učesnice nauče i da se educiraju vezano za tu temu. Evo, i samo uopćeno, koliko je psihoterapija kao takva bitna, ne samo u ovim problemima, nego općenito za mentalno zdravlje čovjeka? Da, mislim, psihoterapija je sigurno jedna od, kako bih rekla, ključnih stvari kada govorimo općenito o nasilju. Prije svega imamo tu stigmu i taj stid koji se često javlja kod žrtava nasilja i najčešće se u stvari o tome ne govori i nekako je taj veliki pritisak u stvari da ne kažemo sramotu koja se dešava u mojoj kući, pa makar to značilo da evo dođe nažalost do ovih smrtnih ishoda. Mislim da je važno da govorimo i upravo to, da educiramo i osnažujemo i općenito vezano za mentalno zdravlje, a i važnost psihoterapije kao nečega što nam pomaže da rastemo i razvijamo se kao ličnosti i da prepoznajemo na kraju krajeva u sebi neke oblike manipulacije koje sami koristimo, jer jednostavno ti oblici manipulacije svi smo mi njima skloni, samo neko više, neko manje, i vrlo je važno da kroz psihoterapiju učimo da ih prepoznajemo i što više u stvari smanjujemo. Radionice su uvijek interaktivne i u ovom slučaju će to da bude. Meni je drago što je posjećenost velika. Mislim da će biti im od koristi i evo, radujem se da radim zajedno s njima. Na predavanje se odazvao veliki broj žena, kako starijih, tako i mlađih generacija. Joj, moram reći da me jako, jako raduje. Ovaj broj mi nismo očekivali. Očekivali smo negdje do 30-40. Doista, ali ovo je iznimna brojka i jako nam je drago da je se toliki broj žena odazvao. A ja ne znam jesu li kolegice spomenule, jutro smo imali radionice sa mladima, sa djevojkama i dječacima od 12 godina do 20. Tako i to je bilo vrlo, vrlo plodonosno. I da, to je večeras, bilo je vrlo i interaktivno. Jeste, i nadamo se da će sad još biti žešće. Jeste, večeras ovdje imamo žene svih generacija, hvala Bogu na tome. Svako će da podijeli iskustvo svoje i eto, sretni smo zbog toga. Ima nas od 20 do preko 60 godina tu. Najbolji oblik prevencije rodno zasnovanog nasilja je educiranje koje se treba početi prakticirati već u mlađoj životnoj dobi, te posvetiti jednaku pažnju educiranju i žena i muškaraca.